Dobar dan, lijepi pozdrav. Dakle, ne da samo želim, nego i hoću i moram otvoriti temu. Dakle, naša država je sklona reći da daje različite socijalne naknade. Voli se i razbacivati novcima u nekim slučajevima, a zapravo kad maknete to sve zajedno, imamo državu koja je izuzetno okrutna i to je okrutna prema roditeljima, njegovateljima. O čemu je riječ? Dakle, mi imamo članak 68 Zakona o socijalnoj skrbi koji vrlo hladnokrvno kaže da status roditelja, njegovatelja prestaje smrću djeteta. Pred mjesec dana, iako tam sve mjesec dana što što desilo na našoj političkoj sceni, jedna mama je izgubila svoje dijete, drugi dan je morala prijaviti da je dijete umrlo, njen status roditelja, njegovatelja je s tim prestao. Ta mama je u svoje dijete bila od njegovog samog rođenja. Naravno da nije mogla steći niti dan bilo kakvog radnog iskustva, jer to inače i ne može kad je u tom statusu. I ona je nakon smrti svog djeteta u toj tuzi i bolu se morala prijaviti i naravno teško će, po svemu sudeći, proći će neko vrijeme da nađe odgovarajući posao. Ministar koji je prije bio nadležan za to je negdje početkom prošle godine svečano obećao, a što je ovoj vladi obećat, a ne napraviti ništa, da će se taj problem riješiti. Taj problem nije riješen. I dalje je ostala ista odredba u zakonu, stoga ne budi lijena. Prije one stanke koja je bila Ustavom zagarantirana, one su naše izvanredne sjednice Sabora, napravili smo mi u GLAS-u prijedlog izmjene i dopune zakona i dostavili ga u saborsku proceduru. Vi sami znate da kad oporba da neki prijedlog da on tamo čuči i da se ne prihvati. Ali ovim putem želim upozoriti na taj problem. Otprilike 5000 roditelja njegovatelja. Pa koji je to teret za jednu državu da oni nakon smrti, nakon tog bola imaju još 6 mjeseci taj status? Dakle, prijedlog je da nakon smrti djeteta status roditelja njegovatelja je još sljedećih 6 mjeseci. Zakonski prijedlog se nalazi na dnevnom redu ove sjednice Hrvatskog sabora. Poruka je vladajućima, ako ne želite prihvatiti taj, ali se konačno probudite i prestanite biti okrutni prema toj jednoj skupini ljudi, prema toj, u pravilu su žene koje ostaju doma. One su od prvog dana rođenja svog djeteta u svoje dijete i onda ta jedna okrutnost koja zaista sablažnjava da dan nakon toga prestaje status, pa ti sad radi što hoćeš. Evo, hvala lijepo, toliko mene i to je apsolutno tema koja mislim da treba biti u žiži, da ne smijemo zaboraviti. Mi smo skloni u smislu nekakvih svakodnevnih stvari koji nas nekako odvedu negdje dalje, ali obećati je jedno, a napraviti je nešto sasvim drugo. Poruka je vladi, poruka je resor ministru, napravite to. To je jedna jednostavna izmjena zakona i u našem proračunu nećemo napraviti veliku štetu za takve situacije. Hvala lijepo.